su brojni umjetnici umrli, nestali iz Petrinje, nakon što su brojne kuće u Petrinji u ratovima srušene, nakon što su brojne ulice u našem gradu promijenila svoja imena, nije bilo lako locirati, odnosno identificirati ateljeje pojedinih umjetnika. No međutim, koristeći razne izvore, znači od novina, od usmenih predaja i tako dalje, uspio sam identificirati preko 50 lokacija u urbanom tkivu Petrinje gdje su živjeli, boravili i stvarali pojedini petrinjski likovni umjetnici. Možemo reći da je tu bilo vrlo značajnih umjetnika koji su stvarali. Činjenica da, evo i na samoj izložbi imamo 4 izlagača koji su bili profesori na Akademiji likovnih umjetnosti. Znači, to su umjetnici koji su druge mlade naraštaje učili slikanju. Đuro Tiljak, Zlatko Šulentić, Mladen Pejaković i Lovro Findrik, da, kako u Americi, ali neovisno o tome su učilišni profesori. Znači, Mila Vod u svakom slučaju koja je tu napravila, dakle, spomenik Stjepanu Radiću, koja je kao prva žena koja je ostvarila spomenik na našim prostorima, njezin suprug koji je napravio, vidite, ovu tu pijetu za nadgrobnu grobnicu obitelji Gavrilović na Mirogoju. U svakom slučaju, ne bi ja, Blanka Dužanec, koja je majka hrvatske keramike, dakle, veliki broj umjetnika koji je ovdje bio i boravio i koji je stvarao svoja djela. I za mene su svi jednako značajni. Ja sam doličnu pažnju posvetio svima koji stvaraju, i malima i velikima. Mislim da se tako moramo odnositi prema našoj baštini. A ova izložba se upravo uklapa u koncept koji smo mi prihvatili od prvog dana, da prezentiramo umjetnike i radove petrinjskih umjetnika koji su na bilo koji način vezani za naš grad. Dakle, ili rođenjem ili životom, umjetničkim djelovanjem. Kao što je upravo ova izložba danas koja predstavlja 46 autora koji djeluju u našem gradu, koji su djelovali u ateljejima koje im je grad omogućio i koje, evo, sad upravo tu izložbu apeliramo da se grad pokuša ponovo pronaći neke prostore za te umjetnike koji samo u ovom gradu mogu dati kulturno obilježje i jednu ovoga stvar koju ovako mali gradovi većinom i nemaju, a Petrinja stvarno ima. Ovdje sam predstavljen sa jednim svojim radom iz 80. godina prošlog stoljeća. To je jedan sezanistički rad koji prikazuje petrinjski motiv kuće Pejaković koji više nema. Tako da na neki način je i arhivsko svjedočanstvo ono što je nekoć bilo na našem nasipu. Biti iskreni i reći da niti jedan atelje od ovih umjetnika koji su mrtvi nije sačuvan u izvornom stanju, niti je te ateljeje treba konzervirati, treba ih opremiti i treba ih otvoriti, šta kažem, namjernicima. To su turističke destinacije danas u svijetu i kao takvi se trebamo odnositi prema tom dijelu naše kulturne baštine. Oni su dio naše kulturne baštine i kao takvi moramo ih više poštivati. Ti ateljeji odišu posebnom intimom, posebnim atmosferom stvaralaštva, razgovora o umjetnosti, iznalaženja nekakvih novih ideja itd. Prema tome, to je jedan novi pristup kako tumačiti, kako nastaje nekakav rad i kako umjetnici stvaraju, često puta i bez vlastitih ateljeja. Baština postoji, a niko ju ne istražuje. Dakle, to je ono što me inspiriralo. Ne možemo dozvoliti da nešto postoji kao nasljeđe i da se prema tome odnosimo neaktivno i nepropagatorski. Moramo iskoristiti potencijale koje imamo u našoj baštini da bismo, dakle, opet kažem, stvorili uljuđeniji, civiliziraniji, kulturniji i ljepši grad za sve nas.